Zamislite da vam kao u vicu zlatna ribica ponudi 3 želje. Vjerujem da biste jednu želju iskoristili za dobro zdravlje. U ovom videu pričamo upravo o zdravlju, kako ga postići, očuvati i unaprijediti. I to sve uz vlastite snage, bez potrebe za zlatnom ribicom. Kažemo da nam je zdravlje važno, ali ga u svakodnevnom životu često zanemarujemo. Tek kada ga izgubimo, to jest kada se razbolimo, shvatimo koliko je važno. Ali zdravlje nije samo odsutnost bolesti. Ono je temelj za kvalitetan i ispunjen život. Biti zdrav ne znači samo ne biti bolestan. Biti zdrav znači i biti pokretan, biti fleksibilan, biti snažan, otporan, fokusiran, koncentriran, na kraju krajeva uspješniji u životu. Svatko od nas, bez obzira na okolnosti, posjeduje potencijal za unapređenje i maksimalizaciju svoga zdravlja. Upoznat ću vas sa našim vodičem za korisnike ljudskog tijela i uma. Nešto poput uputa za korištenje. Govorit ću vam zapravo o jednostavnim intervencijama, postupcima i navikama koje trebate usvojiti i raditi, to jest kako živjeti da biste bili zdravi. Radi se o intervencijama koje su vam poznate, ali svakako vrijedne podsjećanja. Jer znamo da one zapravo apsolutno funkcioniraju, te da bez njih nema dobrog zdravlja. 5 poglavlja iz našeg vodiča o zdravlju, to jest zapovjedi za dobro zdravlje, su: kreći se često, guraj i vuci teške stvari, jedi pravu hranu, spavaj kao beba i njeguj svoj um. Kod prve zapovjedi kreći se često, pogledajmo za početak jednu šaljivu ilustraciju. Vjeverica se žali kako je lift u drvetu jako spor. Šala se temelji na tome da nam je vrlo neobično vidjeti vjevericu, jednu živahnu, aktivnu životinju koja se u tren oka može popeti na drvo, da to izbjegava i da se još pri tome žali. Ali s druge strane, takva situacija nam je potpuno normalna u ljudi. Prihvaćamo kao najnormalniju pojavu da ljudi zapravo sjede po cijeli dan. Sjedimo u autobusu na putu za školu, sjedimo u autu na putu za posao, gdje je onda opet naravno uobičajeno sjediti. Kada se vratimo kući, osjećamo se umorni, pa onda naravno još malo sjedimo. Zabavljamo se i opuštamo također sjedeći. Igramo igrice, gledamo filmove i serije. Naravno, nikako ne smijemo zaboraviti pregledati sve ono novo na internetu, za što je svakako najprikladnija dodatna doza mirovanja. Paradoksalno kretanje je za mnoge poput bolesti koju pod svaku cijenu treba izbjeći. No naravno, prirodno su u ljudi stvari potpuno suprotne. Naša tijela programirana su za kretanje i svestrana u svojim pokretima. Podsjetit ću vas koliko je ljudsko tijelo zapravo fenomenalna mašina za kretanje. Evo par primjera što ljudsko tijelo može. Ono može pretrčati 50 maratona dan za danom. Može hodati po žici i balansirati između visokih nebodera. Može se popeti na 14 planina visokih preko 8 km u svega pola godine. Naša svjetska rekorderka Mirela Kardašević može zaroniti bez peraja s jednim udahom na dubinu od 75 metara. A Dina Levačić iz Splita može preplavati 34 km u hladnom izazovnom moru. A kad njegujete svoje tijelo, ono vas može nagraditi u starosti, koju ne morate provesti prikovani u krevetu sa šakom tableta, već možete kao Johana Kass u 86. godini života sudjelovati na gimnastičkim natjecanjima. Ovo jesu primjeri na rubu sposobnosti ljudskog tijela i naravno ne tvrdim da svi možemo ili trebamo postići ove konkretne rezultate, niti da se moramo baviti nekom od ovih specifičnih aktivnosti, a pogotovo ne na ovoj razini. No raspon između sjedenja glavninu dana i ovakvih vrhunskih rezultata na rubu ljudske sposobnosti je vrlo velik. Svakako želite da ste barem negdje u sredini. Svakako želite pružiti vašem tijelu barem onu minimalnu količinu kretanja koju treba da bi bilo zdravo. A ta količina kretanja je puno veća od one koja je normalna u modernom društvu. Naprosto, ako želite biti zdravi, ne možete se kretati na način i u količini kao što to čini prosječna osoba. Zašto? Zato što je kretanje nužno za cijelo tijelo.
Za kosti, za zglobove, za mišiće, jasno. Ali posebice je važno za vaš kardiovaskularni sustav, za vaše srce, krvne žile, pluća. Da bi bilo snažno i zdravo srce treba izazov. Kada sjedim, da li je to neki izazov za moje srce? Pa ne, ako imam zdravo srce, to nije neki veliki izazov. Međutim, kada krenem raditi neku fizičku aktivnost, recimo trčanje, i povećavam intenzitet, tada ja zahtijevam više od svojih mišića, a moji mišići s druge strane zahtijevaju više od srca. Mišići trebaju više krvi u toj situaciji, više kisika da bi mogli raditi. Stoga srce sada mora pumpati snažnije i brže kako bi zadovoljilo potrebe tijela koje se kreće. Prema tome, kretanje je odlična vježba za srce. Na taj način srce postaje snažnije i otpornije, a u suprotnom, ako nije redovito izazvano, srce kroz godine postaje slabije, bolesnije, što naravno onda utječe na cijelo tijelo. Možda ćete sada pomisliti, ali ja nisam sportski tip, ne volim sport. Sport mi je dosadan, naporan. Nisam koordinirana, nisam spretan. Nema veze. Ovdje ne govorimo o sportu i ne kažemo uopće da svi moramo biti sportaši, niti da moramo voljeti neki poseban sport. Ovdje govorimo o minimumu kretanja koje morate odraditi zbog zdravlja. Kao što trebate održavati higijenu usne šupljine, recimo da biste izbjegli karijes. Slijedi par savjeta kako se kretati. Ne morate se baviti određenim sportom, niti individualnim, niti timskim, niti nijednim specifičnim sportom. Vi ste individua, pronađite nešto što vama odgovara. Postoji puno aktivnosti koje možete isprobati. Ključ je pronaći nešto u čemu uživate. Možda je to u vašem slučaju planinarenje po šumama, penjanje, možda vožnja biciklom, plivanje, veslanje, možda pak hodanje po gradu. Zbilja je svejedno. Cilj je pronaći nešto što vama odgovara i što ćete biti u stanju redovito raditi. Druga jednostavna taktika je uključiti tjelesnu aktivnost u svakodnevnicu. Dakle, bez nekog posebnog rasporeda, bez posebnih tečajeva, opreme ili nekih obveza, gledajte da se svaki dan spontano više krećete. Jer, vjerovali ili ne, prilika je mnogo. Na primjer, neću danas uzeti autobus, nego ću otići pješke ili ću jednostavno uzeti autobus stanicu kasnije ili pak izaći stanicu prije. Kada idem u shopping, neću se parkirati na prvo slobodno mjesto baš kod ulaza u shopping centar, nego baš na ono najudaljenije koje niko ne želi, kako bi mogao barem malo prošetati. Neću ići liftom, ići ću stepenicama. Dakle, nemojte aktivno izbjegavati fizički napor, nemojte se stalno štediti, već iskoristite svaku spontanu situaciju za kretanje. Iznenadit ćete se koliko kretanja je moguće uključiti u svaki dan uz ovu jednostavnu taktiku. Koliko se trebate kretati? Pa uopće ne želim da se opterećujete sa specifičnim brojevima, brojem koraka ili nekom sličnom mjerilu za početak. Jednostavno, krećite se što više i što češće svaki dan. Minimalno sat vremena dnevno, ali i puno duže. Ali znajte da to ne mora uvijek biti kretanje visokog intenziteta, gdje vi recimo trčite nekakav sprint u stepenice i gurate se do svog ruba. Naprotiv, lagana ili umjerena, ali dosljedna tjelesna aktivnost svaki dan je dovoljna da vaše srce bude zdravo. Ne samo to, nego da čak i vaša kondicija raste. Dodatno probajte barem jedanput tjedno napraviti aktivnost visokog intenziteta, da vam srce zbilja počne lupati, a morate možda i stati jer više ne možete. Znači barem 10 minuta kretanja u tom visokom intenzitetu da dignete broj otkucaja vašeg srca na maksimum. Tko, kada i do kada treba ovo raditi? Svi, sada i uvijek, dok god se možete kretati. Da li imali 12, 35 ili 75 godina. Da biste bili zdravi, trebate se kretati. Što prije počnete, bolje ćete se osjećati sada, a i osigurati si bolje zdravlje u budućnosti. Naša druga zapovjed za zdravlje glasi guraj i vuci teške stvari. Naravno, govorimo primarno o vježbanju mišića. Jasno je da naši mišići rade prilikom kretanja o kojem smo prije pričali. Osnažuju se, na primjer, kroz plivanje, trčanje, hodanje. Ali za mišiće cijelog tijela potreban je dodatan trening snage.
Zato što snažniji mišići potpomažu naše zdravlje na različite načine. Prvo, pomažu nam da održimo idealnu tjelesnu masu, niti preveliku, niti premalu. Također, mišići poboljšavaju naš metabolizam, kako koristimo hranu, što utječe doslovno na svaku stanicu našeg tijela. Ako pak imamo snažnije mišiće, imamo manji rizik od ozljeda. Ako se ozljedimo, brže se oporavljamo. Naravno, snažni mišići doprinose i našem izgledu te osjećaju zadovoljstva u vlastitoj koži. Ali ja nisam za teretanu, odlazak u teretanu, cijela ta priča, utezi, sprave, to mi je jako odbojno. Naravno, ne govorimo o tome. Kao što sam naglasio i u prošlom poglavlju, ovdje opet govorimo o minimalnoj vježbi mišića koju bi svi trebali uključiti u svoju svakodnevnicu. I da, možete trenirati svoje mišiće da budu jači i izdržljiviji, a ne nužno veći. I ne, nikako ne morate ići u teretanu ako to ne želite. Možete vježbati svoje mišiće doslovno bilo gdje. Idealno, na primjer, kod kuće. Evo nekoliko primjera. Na ovoj slici vidimo mlade ljude koji izgledaju poprilično fit. Oni rade vježbe koje lako možete raditi i vi. Na primjer, ove djevojke i ove dečko rade takozvane body weight exercises, odnosno vježbe bez opreme, isključivo sa svojim tijelom. Koristi elastične trake za vježbanje, koje pružaju otpor kada ih razvlačite u različitim položajima tijela. S njima možete izvoditi doslovno stotine vježbi i imati cijelu teretanu koju možete spremiti u mali ruksak. Naravno, dostupni su vam i utezi u različitim oblicima, poput bučica ili girija u ovom slučaju. A sve to naravno uvijek možete nadograditi odlaskom u fitness centar. Ono što je svakako dobro u svijetu u kojem danas živimo je da s jednim klikom ili tapom prsta možete pristupiti ogromnoj količini znanja. Tako, na primjer, za vježbanje možete pronaći brojne aplikacije za vaš mobitel koje će vas motivirati, naučiti kako vježbati i preporučiti vam programe vježbanja koje možete pratiti. Isto vrijedi i za YouTube koji nudi raznolik edukativni sadržaj. Ako pratite određene YouTube kanale, osjećati ćete se kao da uz vas vježba vaš osobni trener. I opet ono što je super kao i kod kretanja, je da možete birati što se vama sviđa. Od različitih instruktora, vrsti videa, prezentacije vježbi, vrsti vježbi, na primjer yoga, bodyweight vježbe, vježbe s bučicama, elastičnim trakama itd. Eksperimentirajte i pronađite ono što funkcionira za vas. Jako mi je važno reći da preporuka oko treniranja mišića vrijedi i za djevojke i žene. Naime, muška i ženska tijela imaju više sličnosti nego različitosti. Kako funkcioniraju, kakav im je metabolizam, kako odgovaraju na vježbu mišića, sve je to vrlo slično. Ali postoji još jedna stvar koja je posebno važna za žene. Naime, kako starimo, naše kosti gube gustoću i postaju slabije, što može dovesti do razvoja osteoporoze. Osteoporoza je bolest kod koje naše kosti postaju toliko slabe da su podložne prijelomima čak i kod najmanjih padova ili napora. A lom kostiju, na primjer posebice kuka, u starijoj dobi može biti ozbiljan udar na zdravlje, pa čak i na život. Primarno zbog razlike u spolnim hormonima između muškaraca i žena, žene su nažalost češće podložne osteoporozi. U zapadnom razvijenom svijetu čak 1 od 5 žena u starijoj dobi razvija osteoporozu. Ali to zbilja ne mora biti tako. Naime, postoji način da ojačate svoje kosti. A kako ćete ih ojačati? Pa upravo jačanjem mišića. Kako je to moguće? Pa, mišići su spojeni na kosti. Kada određeni mišić radi, on se skraćuje i vuče kosti, a time stvara stres u kostima. Takva vrsta stresa na kost predstavlja signal za jačanje. Dakle, kako mišić jača, jačaju kosti na koje se on veže. Na taj način, vježbajući mišiće, i žene mogu izbjeći probleme sa kostima u starijoj dobi. Uključite vježbanje mišića u svoju svakodnevnicu, ne izbjegavajte fizički napor, osnažite mišiće i poboljšajte svoje zdravlje. Treća zapovijed za zdravlje glasi: jedi pravu hranu. Naravno, pričamo o prehrani, koja je ponekad vrlo komplicirana tema, ali ne mora nužno biti tako.
Kada se spomene prehrana, ljudi često odmah misle na različite dijete i sjete se nekih koje su probali ili možda neke koji su trenutačno u trendu. Naravno, tu su onda i varijacije u režimu ishrane, odabiru hrane tipa omnivor, karnivor, vegetarijanac i sl. Ljudi isprobavaju različite dijete i režime ishrane, ali često bez jasnog razumijevanja što i zašto zapravo rade. Takav pristup dovodi do loših rezultata i razočaranja. I postoji li zapravo neka magična dijeta za sve? Ne. Jedna jedina, jedinstvena dijeta koja je najbolja za sve ne postoji. Mislim da se rješenje nalazi u razumijevanju osnovnih principa pravilne prehrane i prilagođavanju tih principa vašem tijelu, vašem životnom stilu i vašim okolnostima. Izložit ću vam samo osnovne principe prehrane kako bi vas usmjerio u pravom smjeru. Hrana koju unosimo u organizam ima energetsku vrijednost koja se izražava u kilokalorijama. Premda se ne radi o jedinici iste veličine, u govoru često koristimo pojam kalorija umjesto kilokalorija. Na primjer, jedna banana ima 100 kalorija energije, a to je otprilike energija koja bi mogla zagrijati 100 grama vode za 1 stupanj Celzija. S druge strane, vaše tijelo troši energiju, čak i u mirovanju radi brojnih procesa koji se kontinuirano odigravaju u našem organizmu, plus naravno dodatno kroz rad. Ovisno da li želite održati, povećati ili smanjiti tjelesnu masu, unosit ćete jednaku količinu hrane, to jest energije od one koju potrošite, ili pak veću ili manju. Sva hrana koju unosite izgrađena je od kombinacije 3 glavna bloka, to jest makronutrijenta, a to su proteini, masti i ugljikohidrati. Ugljikohidrate dalje dijelimo na vlakna, škrob i šećer. Sve ove komponente hrane su bitne za naš organizam i svaka ima svoju funkciju. Na primjer, proteini izgrađuju naše tijelo i to ne samo mišiće, već svaku stanicu, doslovno od kose do noktiju. Masti nam služe za energiju, ali i za druge važne procese u organizmu, poput recimo proizvodnje hormona. Ugljikohidrati nam primarno služe za energiju. Sva 3 makronutrijenta posjeduju određenu energiju, pa tako 1 gram proteina ima otprilike 4 kalorije. 1 gram ugljikohidrata također ima otprilike 4 kalorije, a 1 gram masti ima otprilike 9 kalorija. Na primjer, ako neka hrana sadrži 10 grama proteina, 0 grama masti i 20 grama ugljikohidrata, njezina ukupna vrijednost, energetska vrijednost bila bi 10 grama proteina puta 4, 0 grama puta 9, 20 grama ugljikohidrata puta 4, dakle ukupno 120 kalorija, odnosno kilokalorija, kao što sam rekao, upotrebljavat ćemo kalorije. Sve 3 skupine makronutrijenata su nam potrebne i nisu loše same po sebi, ali potrebno je znati koju količinu hrane barem otprilike trebate za svoje svakodnevne potrebe. Dakle, koliko kalorija i u kojem omjeru makronutrijenata, proteina, masti i ugljikohidrata. Kada govorimo o omjeru makronutrijenata u hrani i u piću koje unosite, dobra polaznična točka je omjer 40-30-30. Dakle, 40% kalorija neka bude od ugljikohidrata, 30% od proteina i 30% od masti. Naravno, na vama je da eksperimentirate i igrate se s ovim omjerima kako bi pronašli dijetu koja vam odgovara po užitku, potrebama i ciljevima. Vrlo je lako moguće da trenutačno unosite premalo proteina, a previše ugljikohidrata i to posebice šećera. Šećer sam po sebi nije ultimativno zlo, ali vjerujem da većini mogu preporučiti da ga malo smanji ili barem poprati njegov dnevni unos. Zašto? Zato što je vrlo vjerovatno da već unosite sasvim dovoljno ugljikohidrata kroz prehranu tijekom dana. Ne trebaju vam dodatni šećeri iz slatkiša kao što su, na primjer Snickers, Twix i slično. Trebali biste izbjegavati kad god je to moguće jednostavne rafinirane šećere, a to su stolni šećeri, razni koncentrirani sirupi poput fruktoznog kukuruznog sirupa.
trebali biste smanjiti njihov unos jer mogu biti štetni za vaš organizam i često ih nazivamo prazne kalorije. Zašto ih zovemo praznim kalorijama? Pa zato što taj šećer zapravo ne pruža nikakvu nutritivnu vrijednost vašem tijelu, pruža vam samo kalorije, odnosno energiju. I to je sjajno, naravno, dok ste aktivni i trebate tu energiju ili se, na primjer, utrkujete biciklom. Ali što se događa kada uzimate previše šećera, a ne trošite ga? Višak šećera u tijelu pretvara se i pohranjuje u mast. S tog razloga dolazi do povećanja tjelesne težine i postotka masti u tijelu, te posljedično do pogoršanja vašeg metabolizma, što onda pak utječe dramatično na vaše zdravlje. Kad god možete, birajte kompleksne ugljikohidrate umjesto onih jednostavnih. Iz njih zadovoljite svoje potrebe za ugljikohidratima. A to bi bili prirodni proizvodi poput recimo voća, povrća, različitih žitarica. U tim namirnicama šećeri nisu sami i nisu koncentrirani, već su, da se tako izrazim, zapakirani s drugim makronutrijentima koji između ostalog omogućuju da se ti šećeri sporije apsorbiraju iz probave u krv. Naravno, i naša okolina ima veliku ulogu u izboru hrane, pa je tako zapravo često vrlo teško izbjeći šećer. Sve na ovoj slici je procesirana ili ultraprocesirana hrana koja je u tvornici stotine puta razbijena na sastavne dijelove, ponovo sastavljena, koncentrirana u sirupe, a zatim oblikovana u finalni proizvod, koji danas nazivamo hranom, ali to nije baš hrana. Zavodljiv je i takozvani skriveni šećer, naime puno namirnica koje smatramo zdravima, kao što su na primjer jutarnje pahuljice, su zapravo pune šećera. Pogledajte samo deklaraciju na pakiranju i vidjet ćete koliko u nekima od njih ima dodanog čistog šećera. Slično pravilo vrijedi i za različite sokove, pa čak i recimo sok od naranđe, za koji ljudi često misle da je zdrav. Ali sok od naranđe kakav poznajemo poprilično je siromašniji od obične naranđe. Naime, za izradu ovakvog soka iz naranđe je izbačeno gotovo sve korisno, a ostaje u suštini samo sok u koji je često još onda dodano šećera. I iz tog razloga u jednoj čaši soka od naranđe možete dobiti šećera koliko se prirodno nalazi u 3 naranđe. Pojesti 3 naranđe ne znam da li biste uvijek mogli, ali lako možete popiti čašu soka sa istom količinom šećera i pasti u zamku skrivenih i praznih kalorija. Pokušajte izbjegavati procesuirane proizvode što je više moguće i jedite pravu hranu. Hranu koja ima neku poveznicu sa prirodom. To je, ako ništa, statistički uvijek bolji izbor. Ne mora i ne može svaki vaš izbor biti uvijek savršen, ali uvijek kada ga imate, probajte izabrati bolju opciju. Prelazimo na našu 4. zapovijed za zdravlje koja glasi spavaj kao beba. San često smatramo nečim pasivnim, nužnim zlom koje nam krade vrijeme od svega onoga što bismo htjeli raditi dok smo budni. Ali usprkos što nismo budni i mirujemo, san je sve nego pasivan. I svakako nije opcija, već nužna potreba i prednost za one koji prakticiraju kvalitetan san. San je od ključne važnosti za svaku stanicu naših tijela, a posebice naravno za mozak. Tijekom sna mozak prolazi kroz različite faze u kojima se obnavlja, čisti od štetnih tvari, stvara nove konekcije i pamti sve ono što smo naučili tijekom dana. Moderna medicina ne poznaje niti jedan lijek ili intervenciju osim sna, koji nam, i to još besplatno, donosi toliko široku lepezu dobitaka za zdravlje. Znanstveno je naime dokazano da kvalitetan san poboljšava pamćenje i kreativnost. Pomaže vam ostati vitkima i smanjuje želju za hranom. Štiti vas od karcinoma i demencije. Smanjuje vaš rizik od srčanog i moždanog udara te dijabetesa. Jača vaš imunitet. Čini vas sretnijima, manje depresivnima i manje anksioznima. Jasno vam je da suprotna situacija, to bi bio loš san, na isti način samo u negativnom smjeru utječe na vaše zdravlje. Premda nam još uvijek nisu poznati svi detalji načina na koji mozak tijekom sna odrađuje svoje važne zadatke,
Moderne tehnike nam kontinuirano otkrivaju nove fascinantne informacije. Današnja medicina nam može dati uvid u procese koji se događaju u mozgu tijekom sna. Kroz, na primjer, snimanje električnih impulsa koje svojim radom proizvode moždane stanice ili pak kroz vizualizacije mozga i njegovih dinamičnih promjena putem magnetske rezonancije u realnom vremenu. Te tehnike nam jasno pokazuju da se mozak tijekom spavanja ponaša značajno drugačije nego kad smo budni, a nedostatak sna, jasno je, prekida te iste važne procese. Pokazat ću vam vizualizaciju iz studije u kojoj su znanstvenici koristili magnetnu rezonanciju mozga. Na slici vidite presjek kroz mozak i njegove sastavne dijelove. Pored neurona, to jest moždanih stanica, mozak posjeduje i krvne žile koje mu dovode krv, kisik, hranjive tvari, ali također i cerebrospinalnu tekućinu. Mozak je okružen tom tekućinom koja također cirkulira kroz njegove komore, šupljine unutar samog organa. U ovoj studiji znanstvenici su istraživali što se događa s akcijom neurona, cirkulacijom krvi i cirkulacijom cerebrospinalne tekućine tijekom dubokog sna. Otkrili su da se tijekom noći, kada ste u dubokom snu, događa koordinirana sekvenca događaja. Nešto poput dobro uvježbanog plesa. Ove tri aktivnosti se savršeno koordiniraju. Kada neuroni pokazuju specifičnu aktivnost, kreće proces u kojem se izmjenjuje protok cerebrospinalne tekućine pa protok krvi. Nešto poput čišćenja. Na video animaciji ćete vidjeti impuls cerebrospinalne tekućine obojan plavom bojom, te onda cirkulaciju krvi obojanu crvenom bojom. Pogledajmo. Cirkulacija, impuls cerebrospinalne tekućine. Cirkulacija, impuls cerebrospinalne tekućine. Bez kvalitetnog sna, ovaj i svi drugi korisni procesi se ne događaju. Ako loše spavamo, pogotovo kontinuirano kroz tjedne i mjesece, krademo si godine života i zdravlja, koliko god nam se u pojedinom trenutku činilo da je san znak možda nekakve slabosti ili nešto bez čega se može ako je čovjek odlučan. Za kraj poglavlja o snu želim vam dati kratke savjete kako ga unaprijediti. Prvo bih svakako preporučio da stanete i razmislite malo kako spavate. Za početak procijenite kvalitetu svog sna. U tome vam može pomoći jedan jednostavan upitnik za samo procjenu kvalitete sna. Upitnik se sastoji od 5 pitanja na koje odgovarate s jednim od 3 ponuđena odgovora. Rijetko ili nikad, ponekad, često ili uvijek. Rezultat 0 znači vrlo loš san, a 10 predstavlja izvrstan san. Pauzirajte video pa izračunajte gdje se trenutačno nalazi kvaliteta vašeg sna na ovom spektru. Također, ako imate pametni sat ili pametni mobitel, možete pronaći aplikacije koje će više ili manje precizno pratiti vaš san tijekom noći. Koliko dugo spavate, da li se budite, pa čak i kakav vam je puls i zasićenost krvi kisikom. Neka od komercijalnih rješenja mogu čak pokazati i sumnju na poremećaje spavanja, kao što su sleep apnea, ali svakako i najjednostavnije aplikacije će vam već dati određeni uvid i omogućiti barem praćenje trenda kvalitete sna nakon što usvojite bolje obrasce spavanja. Završno vam želim dati nekoliko savjeta za bolji san. Spavajte oko 7 do 8 sati na noć. Tijekom života naše potrebe za snom se mijenjaju, tako na primjer djeca trebaju više sna, ali za prosječnu odraslu osobu možemo preporučiti oko 8 sati sna. Pridržavajte se rasporeda spavanja. Pokušajte uvijek u isto vrijeme ići na spavanje i u isto vrijeme se probuditi. Kada vam se počne spavati, nemojte to ignorirati. Mozak vam na taj način poručuje da prelazi u fazu sna. Ako imate mogućnost i to vam odgovara, odremajte tijekom dana 30 do 40 minuta, ali ne prekasno popodne, jer to onda može poremetiti vaš odlazak na spavanje tijekom noći. Vježbanje, kao što smo rekli, je jako važno, ali nemojte vježbati prekasno u danu. To vas može razbuditi i ekscitirati te odgoditi san. Izbjegavajte kofein, nikotin i alkohol, općenito, a posebice barem 6 sati prije spavanja.
Izbjegavajte kasne obroke. Pobrinite se da je vaša spavaća soba tiha, hladna i tamna. Koristite krevet samo za spavanje. Ako ne možete zaspati, ustanite se, prošećite u drugu sobu, radite nešto opuštajuće dok ne osjetite pospanost. Ograničite izloženost jakom svjetlu navečer. Posebice se to odnosi na elektroničke uređaje u čije ekrane biste trebali prestati gledati najmanje 30 minuta prije spavanja. Stigli smo do naše posljednje, ali nikako najmanje važne zapovjedi za dobro zdravlje, a to je njeguj svoj um. Mi nismo samo tijelo, imamo i um, koji vjerovatno od svega o čemu smo do sada pričali najčešće zanemarujemo. Kada nas nešto boli fizički, još ćemo i otići kod doktora. S druge strane, smatramo da možemo zloupotrebljavati do mile volje, ali da mu zbog toga ne moramo posvetiti nikakvu dodatnu pozornost. To je naravno krivo, jer također zahtjeva njegu, baš kao i naše tijelo. Ako trenutačno imate probleme s mentalnim zdravljem ili se u budućnosti nađete u takvoj situaciji, molim vas, ne ustručavajte se potražiti pomoć. Mentalni izazovi i problemi nisu i ne smiju biti stigma. Nema potrebe da se zbog njih osjećate krivim ili posramljenim, već kao i za bilo koji drugi problem potražite pomoć. Život je lijep, ali isto tako može biti vrlo težak. Velika očekivanja, veliki izazovi, mnoštvo situacija na koje ne možete utjecati. Plus svi dodatni napadi na mentalno zdravlje uslijed našeg modernog, ultrakonektiranog života. Konstantno smo izloženi notifikacijama i prekidima, tuđim mislima i stavovima, tuđim mislima i stavovima, te se uspoređujemo sa tuđim, često lažnim online životima. Sve to dovodi do svakodnevnog osjećaja zasićenosti, iscrpljenosti, nervoze, gubitka koncentracije, što naravno ostavlja posljedice na vaše mentalno zdravlje. Jedan od alata koji možete svakodnevno koristiti je da barem na kratko stanete i resetirate se. Pogledate što se događa u vašoj neposrednoj okolini, u kojem je stanju vaše tijelo, vaše misli, vaše emocije. Kontrolirano disanje je izvrstan način za ulaz u takvo stanje. Naime, naše tijelo obavlja različite procese potpuno automatski, poput recimo rada srca ili disanja. Međutim, za razliku od većine drugih automatskih procesa, disanje je jedna od onih funkcija koju možemo svjesno kontrolirati. Disanje nam stoga pomaže da se vratimo k sebi, izbjegnemo funkcioniranje na autopilotu i budemo prisutni u ovom sada trenutku. Na našoj interaktivnoj web stranici disanje.fiume.hr možete vježbati 4 različita načina disanja koji vam mogu pomoći u situacijama visokog stresa, kada se trebate smiriti ili pak fokusirati na zadatak pred vama. Disanje je također dio tehnike koja se naziva mindfulness. Mi je možda pomalo nespretno prevodimo kao usredotočena ili usmjerena svjesnost. Biti mindful znači biti prisutan sada i ovdje. Samo 10 minuta takve svakodnevne prakse može dovesti do smanjenja stresa, poboljšanja koncentracije i pamćenja, te emocionalne samoregulacije, pa i također povećanja pozornosti, kreativnosti i suosjećanja. Zanimljivo je da su studije u kojima je korištena magnetna rezonancija pokazale da se nakon 6 mjeseci ovakve meditativne prakse centri u mozgu koji su povezani s impulzivnim ponašanjem smanjuju, to jest postaju manje aktivni. Prema tome, ovakva praksa mijenja način na koji naš mozak funkcionira, a samim tim i kakva je naša svakodnevnica. Ponovo se vraćamo na činjenicu da nam je danas svo znanje dostupno na dohvat ruke, pa tako postoje i brojne aplikacije za meditaciju i mindfulness praksu koje možete koristiti. Neke od njih su besplatne, poput Smiling Minds i Healthy Minds, dok se druge, poput na primjer Headspace i Calm, plaćaju. Probajte ih jer vam zbilja mogu unaprijediti život, ali ne zaboravite, ključ za napredak je u konzistenciji, stvaranju zdravih navika, kako u njegovanju svoga uma, tako i u svim ostalim zapovjedima za zdravlje.
Pričali smo o 5 zapovjedi za zdravlje koje trebate slijediti kako bi vaše tijelo i bili zdravi, a vi mogli ostvariti svoj maksimalni potencijal. Kreći se često, guraj u vuci teške stvari, jedi pravu hranu, spavaj kao beba i njeguj svoj Počnite ih prakticirati sada i nastavite ih prakticirati cijeli život. Zapamtite, ne postoji prečac k dobrom zdravlju. Za dobro zdravlje trebate biti kontinuirano proaktivni. Ako vam se svidio ovaj video i ako ga smatrate korisnim, svakako bi bilo lijepo da nam date jedan like i možda još bolje da se pretplatite na naš kanal, jer ćemo ovakvih videa objavljivati još u budućnosti, a vi ćete onda naravno biti prvi koji će saznati kada je video objavljen. To je svakako dobra stvar za zdravlje. Jel je? Dobra je stvar za zdravlje, pretplatiti se na naš kanal.